Malo je poznato da je Crveni križ prvi u Hrvatskoj osnovan upravo u Zadru 22.10.1878. godine. Danas slavimo 145 godina Hrvatskog Crvenog križa, 70 godina darivanja na tlu Republike Hrvatske i 30 godina kao priznatog samostalnog nacionalnog društva Hrvatskog Crvenog križa. Crveni križ u Zadru osnovala je grofica Lantan, rođena Borelli Amelia, koja je radi stradalnika u ratu osnovala udrugu koja je kasnije prerasla u Crveni križ. Sjajna i obljetnica, sjajne organizacije. Crveni križ je od samog svog osnutka 145 godina na ovim našim područjima, 30 godina kao baš hrvatski. Crveni križ je bio ta pomoć, taj izraz solidarnosti društva, prije svega ljudi koji su posvetili dio svog vremena ili veliki dio, ako hoćete, svog vremena, uključujući darivatelje krvi koji su davali i daju redovito svoju krv kako bi pomogli drugome. Crveni križ je danas u Hrvatskoj jedna od vrlo uglednih na međunarodnom nivou. On ima 131 društvo. Crveni križ je najzaslužniji što od 75. na ovamo u Hrvatskoj postoji samodostatnost krvi za sve operacije i sve one koji trebaju krv. Mi smo jedina zemlja u jugoistočnoj Europi, to imamo. Znači, kad god idete u bolnicu, kad god vaš najmili ide u bolnicu, nikad se nije desilo, čak ni za vrijeme Domovinskog rata, da nije bilo dovoljno krvi. Zahvaljujući darivateljima i organizaciji Crvenog križa, 200.000 doza mi godišnje skupimo. Čim trajete 145 godina i niste promijenili svoja temeljna načela na kojima ste osnovani, znači da uistinu vrijedite. Ta potvrda je i kroz broj ljudi koji su bili u Crvenom križu, koji su sada u Crvenom križu i koji će možda u budućnosti doći i uložiti sebe, svoje vrijeme, svoju energiju, ali i svoju emociju u to. I mislim da je to najvažnije, da smo uvijek tu kao alat u rukama onih građana koji mogu, imaju tu privilegiju da mogu pomoći, a ne da budu pomagani. I to je jedna prekrasna činjenica da smo mi ti koji i podsjećamo na to da treba činiti dobro, ali da smo i tu kada je potrebno činiti dobro. Obilježili smo ga s onim što je zapravo najvažnije, to je darivanje krvi jutarnjim satima, na tome zapravo i počiva Crveni križ. Nakon toga imali smo čitanje slikovnice za djecu u vrtićke dobi, jer bitno je mladima usaditi tu želju za humanosti i notu za Crveni križ. Nakon toga je slijedilo otkrivanje spomen ploče upravo osnivačici Crvenog križa, Ameli Lantana, rođenoj Borelli. Stavljena je ploča na kuću u kojoj ona živjela i umrla. U 16 sati smo imali dječju predstavu u kazališnoj kući, da mi je biti kontesa Dora. To je poklon Hrvatskog Crvenog križa djeci Zadra koju je izvela Zagrebačka filharmonija. Nakon toga smo imali vježbu našeg specijalističkog internetnog tima, to su naše snage Crvenog križa koje djeluju u kriznim situacijama. I na kraju smo došli tu do svečanog dijela u 18.30 sati, gdje smo otvorili izložbu Hrvatskog Crvenog križa, za koju mogu reći da je najveća izložba Crvenog križa u Hrvatskoj ikada. Nakon toga nastavljamo sa svečanom sjednicom i sa koncertom klasične glazbe, koji je replika koncerta iz 1915. godine, koju je tada grofica Lantana osnovala isto tako u sklopu Crvenog križa kao donatorski koncert. Jedna plemenita gesta koja ništa ne košta čovjeka, a zasigurno može pomoći nekom drugom. Mislim da treba promijeniti generalno svijest unutar društva, međutim vidim da je odaziv inače poprilično dobar ovdje u gradu Zadru, tako da eto, pozdravljam svaki odaziv darivanja krvi. Ovo je velika stvar za Crveni križ, 145 godina, jedan od prvih u Dalmaciji otvorenih Crvenih križeva i naravno ja i kolega Cupać, uvijek smo voljni da zastane takve akcije. Često bude to darivanje krvi u Zadru, Zadar je stvarno aktivan po tome, tako da eto, dođi se. Ništa nije bolno za dobrotvorne svrhe, nikada, stvarno, ne dajem prvi put, ovo je tek treći put i žao mi što nisam prije. Svi iz razreda koji imaju 18 su došli i darovali krvi.
predstavljamo program Kotač humanosti i zahvalni smo što možemo prezentirati djeci one teme koje u društvu nisu popularne, ne da nisu popularne nego se često i prešućuju. Konkretno, ova slikovnica govori o siromaštvu, da svako od nas može zapasti u takvu situaciju, ali istovremeno uči djecu kako prepoznati takve probleme i kako pružiti pomoć. Mislim da je to zaista iznimno, iznimno bitno kako bismo gradili humano društvo. Radi se o tome da je Dječji vrtić Sunce dobio čast biti vrtić domaćin promocije slikovnice Drvo dobrih djela, autorice Ljerke Pukec. Nama je iznimna čast što zapravo kao Dječji vrtić participiramo u ovoj velikoj i važnoj obljetnici za svih nas. Slikovnica se zove Drvo dobrih djela. Slikovnica prezentira humanost, dobrotu, volontiranje, doniranje, ono što je u današnje vrijeme jako važno. Što imaš u ruci? Slikovnicu. Kakva ti je slikovnica? Baš dobra. Baš dobra? Jesi je već pročitala? Ne. I skačeš? A kad dođem doma? S kim ćeš je čitati? Sa mamom. Što ima u knjizi? Djeverica. Djeverica. A što djeverica radi? Pušta se na tobog. Što imaš u ruci? Ima knjigu. A kakva je to knjiga? Kakva? Ima crveni križ. Crveni križ. Hoćeš je pročitati? Da. Otkrivanje spomen ploče gospođe Amelije Lantana, grofici Borelli. Budući smo istražili i našli da se radi o izuzetnoj sjajnoj ženi iz zadarske povijesti koju nažalost javni prostor ne poznaje. Grubo je zanemarena i odlučili smo ispraviti tu nepravdu. Ploču smo otkrili u poljani Pape Aleksandra III. Budući se ovdje nalazi kuća Lantana, odnosno kuća u kojoj je gospođa Amelija živjela, sretna i zadovoljna i u istoj je umrla sa svojim suprugom Josipom Lantanom. Došli smo u sklopu Crvenog križa, predstava Da sam ja kontesa Dora. Naime, Dora Pejačević je bila prva hrvatska skladateljica, ali ono što ljudi najmanje znaju je da je bila i volonterka Crvenog križa. Tu smo našli nekakve dodirne točke, zajedno smo krenuli u projekt. 100. obljetnica smrti je Dore Pejačević i evo napravili smo jedan lijepi projekt sa Zagrebačkom filharmonijom. Specijalističke timove za spašavanje života na vodi u otežanim uvjetima. Održali smo 5 vježbi. Prva vježba je bila spašavanje utopljenika pri svijesti pomoću ljestava i posebno plovila za spašavanje. Nakon toga smo radili spašavanje sa rescue runnerom, specijaliziranim plovilom, skuterom, isto tako osobe koja je bila pri svijesti. Nakon toga smo radili sa istim plovilom spašavanje osobe koja nije bila pri svijesti. Tu spasilac sam dolazi do osobe, izvlači je iz mora i postavlja je na platformu i vozi je dalje. Četvrta vježba je bilo pokazivanje specijalističkih mogućnosti plovila, znači okretanja plovila i skoka spasioca u more. Plovilo je iza, odlazi od spasioca, spasioc dolazi do njega i na neki način vidimo da je to plovilo koje može koristiti se u svim akcijama. I zadnja je vježba bila prelaz spasioca sa jednog plovila na drugom u vožnji. Znači spasilac je sa rescue runnera prelazio na drugo plovilo i na taj način vidimo da se akcije mogu odvijati bez zastoja kako bi se spasili ljudski životi. Mi smo ove godine, ono što je najvažnije, spasili 25 ljudskih života. Spasioci su radili diljom Hrvatske, redovito su radili nadzor plaža. Međutim, treba nam još više spasioca i vjerujem da će sljedeće godine na naše tečajeve doći više kandidata i da ćemo i sve plaže u Hrvatskoj imati spasioce.
poručili ljudima u Crvenom križu? Hvala vam na svemu i nastavite tim putem, a Hrvatska država će vam uvijek biti zahvalna i svi hrvatski građani. Činiti čovjekoljublje, to je zapravo poruka koja je univerzalna i od te poruke i slušanja te poruke ne ovisimo samo mi ovdje, nego mislim da ovisi i cijelo čovječanstvo. Poručio bi da je pomagati lijepo, pomagati je dobro. To je isto kao i kada jednom učinite dobro, jednostavno imate potrebu to činiti i dalje. To vam je kao tada da dišete zrak, to ne razmišljate o tome, vi jednostavno to učinite onog trena kad je to potrebno. Mi smo glavni organizatori akcija darivanja krvi i zapravo mi bolnicu osiguravamo sa dovoljnim dozama da bi bolnica mogla funkcionirati, jer krv se ne može ni kupiti, ni se krvlju se ne može trgovati. Osim toga, pomažemo socijalno ugroženim građanima na svakodnevnoj bazi, djelujemo u raznim katastrofama kao što su potresi, poplave, COVID virus i sada na kraju ta, nažalost, migracija raseljenih osoba iz Ukrajine koje su nam svakodnevno na skrbi. To je naše djelovanje u kriznim situacijama, između toga konstantno djelujemo edukativno prema srednjim školama, osnovnim školama kroz prvu pomoć, kroz prevenciju ovisnosti o drogama i ostalim drugim socijalnim programima kojih stvarno ima mnogo.